Dobrodošli u još jednu epizodu Libos posla aktualno. Nakon kratke pauze na moru opet sam tu da komentiram aktualna društvena zbivanja. Naravno, Hrvatska ne prestaje iznenađivati sa novim ludostima. Najnoviji i najaktualniji bio je ispad predsjednice u Kninu. Naime, prije ovog sam snimio još jedan video gdje sam bio dosta blag, a onda sam pogledao punu verziju njezinog govora. I to je trajalo i trajalo i trajalo. Naime, mediji su napali predsjednicu s razlogom. Uloga medija svako je kritizirati vlast. Svako je ukazivati na loše stvari koje vlast radi. Vlast je tu naravno radi nas, kako bi služila građanima, a ne radi svojih interesa. Znamo u Hrvatskoj, nažalost, to nije tako. Sjetimo se samo nogometnog prvenstva. Euforična predsjednica izlazi među naše igrače. Bilo je dosta ovako neugodnih scena. Mediji su je napali. Neki su rekli s pravom, neki su rekli pustite predsjednica da bude kakva je. Onda sam bio definitivno protiv toga da se radi tolika hajka na predsjednicu. Obuzele su joj emocije, bila je ponosna, na kraju krajeva bili smo svjetska senzacija. Njezino ponašanje steklo je velike simpatije u svijetu, no naravno, i to nismo iskoristili. Hrvatska je uvijek zemlja propuštenih prilika koja očekuje da sve padne s neba. Čak i kad prilika dođe, preteško je raditi. Tako, iako nas prilike ne zaobilaze, žalost ih ne znamo iskoristiti. Ono što je predsjednica napravila u Kninu je stvarno prevršilo svaku mjeru. Predsjednica je naš reprezent u svijetu. Predsjednica bi trebala nas predstavljati. Predsjednica bi trebala biti najveći diplomat među diplomatima. Ono što se dogodilo bilo je krajnje neugodno zagledati. Engleski jezik ima jednu fantastičnu riječ za to. Zove se cringe. The god of cringe. Kada je neko napravio tako veliku glupost da je vama neugodno, kao da ste ju vi napravili. Govor predsjednice, nažalost, je strona skinuo kralja cringe-a Michael Scott iz Office-a. No, God! No, God, please, no! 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 Mnogi tvrde da je predsjednica bila pijana, no po mom mišljenju nije samo stvar u alkoholu. Ja osobno smatram da se radi o nečem puno drugačijem. Ja to obožavam, samo što nikad se nema vremena. S obzirom na predsjednicino društvo i poznate ljude s kojima se ona druži, ne bi me uopće čudilo da se radi o nečem takvom. Ajmo! Ja sam naravno protiv moralne policije i toga da se ljude proziva zbog nekih možda malo emotivnih izjava, situacija u kojima su možda previše euforični i tako dalje, no ovo definitivno nije mogla biti euforija. Koliko je to stvar euforije, onda mislim da bi trebala potražiti pomoć, stručnu pomoć. Takvo ponašanje je također potpuno nedolično za situaciju u kojoj se predsjednica nalazila. Pogotovo zbog toga što se radilo o obljetnici proslave Oluje, koja je onako sama po sebi kontraverzna. A kontraverze u proslavi Oluje naravno događaju se zbog određenih uzvika. Pa tako je opet ove godine imamo Za dom spremni. Po mom iskrenom mišljenju, bilo kakva glorifikacija režima s kojim današnja moderna Hrvatska ne bi trebala imati nikakve veze je grozna, gnjusna i svako zaslužuje javnu osudu. Bilo koliko glorificira NDH uopće ne razumije da ta zemlja nije bila niti samostalna, niti Hrvatska, a niti ono što ovaj narod treba. Najgori režim u našoj povijesti ne može biti glorificiran. Taj režim nije samo ubijao Židove, Srbe i Cigane. Taj režim je ubijao i Hrvate. Sve oni koji su mu se suprotstavili. To je s liberalnog stajališta apsolutno nedopustivo. Iako režim koji ga je naslijedio nije bio nikakvo cvijeće, iako režim koji ga je naslijedio zaslužuje također osude, moramo shvatiti ipak da je NDH bila najgori mogući režim i najnehumanija stvar koja se dogodila na ovim prostorima. Potpuno iracionalna potreba za nostalgičnim prisjećanjem za NDH kao neki kontrapunkt Jugoslaviji, kada je prije pojave NDH postojao pokret koji se naravno zalagao za potpuno drukčiji način osamostaljenja Hrvatske. U cijeloj toj priči ustaše i partizani jednostavno su izbrisali iz kolektivnog sjećanja čovjeka koji je vjerojatno najviše činio za hrvatsku nezavisnost. Iako daleko od liberala koji bi trebao biti, gospodin Maček iz HSS-a je bio na pravom putu da ostvari hrvatsku samostalnost. Bez koncentracijskih logora, bez klanja, bez ubijanja, bez zvjerstava, bez zločina. Zamislite samo što bi se dogodilo da Drugi svjetski rat se nije dogodio. Vrlo vjerojatno bi Hrvatska postepeno postala nezavisna. Na taj bi način izbjegli krvavi, zločinački režim, a također ne bi 50 godina bili u okovima socijalizma. To je to, uživajte do sljedećeg slušanja, slušajte podcast Libos posla, pratite nas, lajkajte nas na Facebooku, šerajte ovaj video, recite što mislite vi o ovoj temi i naravno, vidimo se opet sljedeći tjedan. Pozdrav!